Doktorice Podobnik, evo, vrlo popularna tema, epiduralna analgezija, pa recite nam evo kako i kada se izvodi. Epiduralna analgezija je vrsta regionalne analgezije koja se izvodi tako da dajemo anestetik u kralježnicu, odnosno postavljanjem katetera, plasiramo taj anestetik i on djeluje tako da smanji porođene bolove. To je jedini efikasan način da u stvari postane bezbolan porod. Taj kateter može stajati tijekom cijelog poroda u kralježnici i s vremenom se onda nadodaje lijek. Postoje dva načina aplikacije. Jedan je pomoću pumpe koja onda automatski cijelo vrijeme daje određenu količinu lijeka, a drugi način je da se daje u bolus dozama. Znači da smanjimo bolove kroz jedno određeno vrijeme, nekakvih sat i pol, i onda kad rodilja počne opet osjećati bolove, apliciramo ponovno jednu bolus dozu. Može li rodilja biti tijekom cijelog poroda pod epiduralnom, znači do izgona? Može, naravno. Bitno je samo znati da na početku, znači prva faza poroda do faze otvaranja, potpunog otvaranja ušća, je faza kada u stvari trudovi najviše bole. Dok u drugoj fazi poroda, kad se glavica počne spuštati i beba, počinje bol biti intenziviranija dolje u međici i taj pritisak od spuštanja glavice. Tako da rodilje, bez obzira što imaju jednaku dozu epiduralne, znaju osjećati to kao veći pritisak i kao pojačanu bol koju do tad nisu osjetile zbog toga što se efikasno su se blokirali bolovi trudova, pa mogu možda misliti da im ta epiduralna više ne djeluje, ali svakako da djeluje, jer bez epiduralne bi ti bolovi bili puno nesnošljiviji. Tako da, ako se pravilno aplicira epiduralna, mora se aplicirati kad je ušće barem jedno 3-4 cm otvoreno i kad su postignuti regularni trudovi kod rodilje, i onda se održava ta doza tijekom cijelog poroda, ona se može do kraja izdržati. Bitno je sam napomenuti ono što mi svim rodiljama sugeriramo, to da kad dođe kraj poroda, da ne traže više jaču dozu, nego da taj neki nelagodu koju osjećaju zbog pritiska glavice izdrže možda tih nekakvih 10 minuta, zbog toga što blokiranjem, znači, tog osjeta pritiska se može usporiti porod, i bitno nam je da rodilja osjeća taj pritisak kako bi imala vlastiti nagon na tiskanje i sudjelovala u tom zadnjem fazi poroda kako bi se dijete što brže i bezbolnije rodilo. Znači. A postoje li nekakve komplikacije ipak? Pa komplikacije naravno da su moguće, ali su vrlo rijetke. Od nekakvih upala koje mogu nastati prilikom uboda, ali su one izrazito rijetke, do nekakvih glavobolja koje se mogu malo češće javiti, ali to su isto prolazne glavobolje koje na terapiju u principu prođu kroz 1-2 dana, tako da nije. Bolovi u leđima nekakve kasnije? Bolovi u leđima rijetko se javljaju, a nekakve gubitak osjeta ili motorike je toliko rijedak da u principu se stvarno skoro nikad u praksi ne događa. Hvala najljepša.